Otprilike u isto ovo vrijeme prošle godine bijeli su bili pred stečajem, navijači su pisali peticije sa željama o velikom Hajduku, račun je bio blokiran cijelo jedno desetljeće. Prvi rođendan preoblikovanog Hajduka stoga je mogao biti proslavljen u pravom smislu te riječi. Od danas više ništa nije jednako u hrvatskom športu, a dioničari su danas poslali jednu poruku u razgovoru da oni žele ići prema onome da u konačnici postaju i većinski vlasnici pojedinih klubova. Jedan od njih je i Željko Kerum koji bi u idućem razdoblju mogao ući još dublje u klub. Moje kolege, krupni dioničari i ja imamo neki zajednički dogovor, znači mi smo zainteresirani za kupnju, ako grad bude prodavao neki paket dionica udjela, da kupimo još jedan dio i nama je namjera biti većinski vlasnici. I dok ne budu imali većinu, dioničari će se kod aktualnog klubskog vodstva boriti za iste ciljeve. Treba paziti samo na to da se novac troši namjenski, odnosno za kupovinu pravih igrača i da Hajduk u idućim godinama postiže sve bolje i bolje rezultate, odnosno da uđe u Europu. Kako je ove zime Hajduk trgovao, vidjet ćemo već u iduću nedjelju kada u Split stiže Dinamo. Očekujem pobjedu. Ja sam najavljivao s samog početka da Hajduk u svaku sezonu ulazi sa stremljenjem ka najvećim ciljevima. Postavljeni ciljevi pred 99. rođendan su naslov prvaka i ulazak u skupinu jednog od europskih natjecanja.